Na Fakultetu zdravstvenih studija Univerziteta u Sarajevu svečano su dodijeljeni indeksi brucošima, čime je započelo njihovo akademsko putovanje. I ove godine, kao i proteklih godina, mi smo popunili kvotu, upisnu kvotu naših studenata i na prvom i na drugom ciklusu, tako da smo beskrajno sretni što danas možemo da ugostimo naše nove studente još uvijek u nekom drugom prostoru, ali vrlo brzo. Ovo je prva generacija koja će imati nastavu u ljetnom semestru u našoj novoj zgradi. Ova generacija donosi posebne novitete, jer će po prvi put ljetni semestar pohađati u novoj zgradi fakulteta, opremljenoj savremenim laboratorijama, amfiteatrima i učionicama. Dekanesa Pašalić istaknula je važnost otvaranja nove zgrade i značaj koji ona nosi za buduće generacije. Znači, prva generacija studenata koja će ljetni semestar pohađati u našoj novoj zgradi, na novoj adresi, nakon 50 godina će studenti uživati u prostorima koji su dostojni studenta, u novim laboratorijama, amfiteatru, učionicama itd. Tako da ja ovom prilikom se zahvaljujem svima onima koji su pružili pomoć u realizaciji rekonstrukcije i adaptacije Fakulteta zdravstvenih studija, kao i u opremanju novih prostora Fakulteta zdravstvenih studija. Svim brucošima želim puno sreće u budućem školovanju. Rukovodilac studija sanitarno inženjerstvo, profesor dr. Zarema Obradović, naglasila je kontinuirani interes studenata za njihov fakultet i kvalitet obrazovanja, kojim omogućava uspješno zapošljavanje u Bosni i Hercegovini. Mi smo inače kao fakultet u suštini jedan mali univerzitet, jer imamo 7 studijskih programa i veoma smo ponosni da, za razliku od mnogih fakulteta koji zaista imaju problem sa brojem studenata, mi zaista imamo uvijek prekobrojne zahtjeve i ne možemo čak ni da udovoljimo svim studentima koji žele da upišu naš studij. Prema njenim riječima, ključ uspjeha leži u kvalitetu edukacije koju fakultet nudi. Sigurno da je razloga više. Jedan od važnih razloga je i to širenje informacije od čovjeka do čovjeka, gdje se zna da zaista pružamo adekvatnu edukaciju našim studentima i da naši studenti mogu nakon završenog fakulteta zdravstvenih studija da nađu posao u našoj zemlji u prvom redu, a ne, kako nekada kažemo, isključivo u inostranstvu. Znači, naši studenti se zapošljavaju u našoj zemlji, naravno, kao i u ostalim branšama, izvjestan broj studenata, završenih studenata odlazi u inostranstvo, što je globalni trend, ali je svakako značajno da okosnicu zdravstvenog sistema upravo čine oni kadrovi koji se educiraju i koji završe naš fakultet. Azira Hadžalić, šefica studentske službe, istaknula je da su ove godine upisali 214 novih studenata. Najveće interesovanje studenti su pokazivali za studij fizioterapije, laboratorijskih tehnologija, radioloških tehnologija, gdje je upisano cirka 30 do 37 studenata po studiju, zatim studij zdravstvene njege, studij fizioterapije, gdje imamo cirka 30-32 studenta upisana, i zatim novi studij koji još uvijek nisu afirmisani, a usko su specijalizovani studiji zdravstvenog nutricionizma i dijete, etike i studij babičarstva, odnosno primajstva, gdje je upisano otprilike 20 do 29 studenata. Mi smo našim studentima poželjeli dobrodošlicu, znači, u našu veliku porodicu, i nadamo se da ćemo sa njima izgurati do diplome. Studentica Emela Grabus upisala je Fakultet zdravstvenih studija s namjerom da doprinese podizanju svijesti o važnosti obrazovanja mladih ljudi u Bosni i Hercegovini. Upisala sam ovaj fakultet isključivo iz razloga kako bi podigla svijest o školovanju mladih ljudi, da je to veoma bitno za našu državu, kako bi pomogla svima kojima je potrebna pomoć. Moj savjet je da se što više mladi ljudi školuje, isključivo zbog toga da se ne odlazi iz BiH, da ostajemo tu i da gradimo bolju budućnost.
Esma Bostandžić, studentica smjera zdravstveni nutricionizam i dijetetika, istaknula je da želi svojim radom doprinijeti boljem životnom standardu u Bosni i Hercegovini. Upisala sam fakultet zdravstvenih studija, smjer nutricionista. Želim da se bavim ovim smjerom i u budućnosti, da mladim nadama Bosne i Hercegovine pokažem kako mogu studirati i živjeti, izgraditi bolje standardne živote u Bosni i Hercegovini. Ovaj smjer me zanima i želim da se s njim bavim u budućnosti. Prvenstveno da pomažem ljudima koji imaju probleme u ishrani i u ostalim bolestima koje se odnose na ishranu. Nadina Džafić, studentica zdravstvenog nutricionizma i dijetetike, apelirala je na kolektivno djelovanje mladih u svrhu unapređenja stanja u društvu. Ja studiram smjer zdravstveni nutricionizam i dijetetiku i smatram da se više mladi trebaju školovati kako bismo kolektivnim činom unaprijedili stanje u našoj državi, te kako bi samim tim postavili primjer za buduće generacije kako trebaju da se postave da bi kolektivnim djelovanjem unaprijedili našu državu. Svečana dodjela indeksa na Fakultetu zdravstvenih studija UNSA bila je prilika za poticanje budućih generacija da se posvete obrazovanju i aktivno doprinesu razvoju društva. Fakultet i ove godine potvrđuje svoju važnu ulogu u obrazovanju stručnjaka koji će oblikovati zdravstveni sistem Bosne i Hercegovine.